kako je uopće moguće da neki dužnosnici imaju takav nesrazmjer u imovini i njihovim primanjima? Pa mislim, zašto bi to bilo čudno u Hrvatskoj kada sve znamo, zašto, mislim, to je postulat? Ja imam, inače, često znam reći da mi je potpuno smiješno ovo kad neko dolazi na dužnost, da bi sad on prebacuje svoju imovinu nekome drugome, djeci, da upravlja ovo, ono, djeci, da ostani, brate, sa svojim šta si donio, povucimo crtu, potpiši konačno i zapiši što imaš. Ne zanima me ta 2-3 kvadrata više, nego daj da vidimo šta imaš i jesi ušao gologuz i kakav ćeš izaći van, jer to nije tako. Znači, HDZ je u jednom momentu, a i SDP zapravo pred kraj svoga mandata, HDZ je jako dobro shvatio to da je zapravo povjerenstvo za odlučivanje sukoba interesa jedan veliki problem. Znači, povjerenstvo sa svojim krnjim ovlastima je ipak radilo određenu štetu. Samo zato jer je propitivalo imovinu određenih dužnosnika. I znači, oni zaista nema puno ovlasti. Isto tako njima zakon omogućuje, što su oni svi zapravo koristili, da ukoliko prebacite imovinu na punoljetnu djecu, onda uopće niste niti obavezni prijaviti ništa. Što su oni zapravo radili. I znači, u takvoj konstelaciji snaga imate HDZ-ovce koji jednostavno ni ono minimuma nisu u stanju to popuniti. To pokazuje jednu bahatost i to pokazuje da su jednostavno svjesni da njih niko iz sustava, uključujući same njihove birače, neće zbog toga kazniti. I niti će im to uzeti za zlo. I to je dobra ona priča koji je bio, ne mogu se sjetiti koja mi je bila funkcija, vezana je za ove poslove stanove, koji je rekao koliko ja imam, eto, bilo bi me sram ispred Plenkovića da mu rečem da ne imam. Mislim, svačaš, to je to. Ali, ti svačaš koliko je to bolesna. Apsolutno da je. Apsolutno. U mojoj državi drugi dan bi došli po njega i otvorili bi ga, rekli, nisam te dobro razumio, prvo bi ga proveo da vide kako žive drugi građani i uopće kako možeš tako neko izaći. Ali taj bahatluk ide desetljećima već, nažalost.